Ukazanja u Fatimi obilježila su 20. stoljeće. Milosna intervencija neba preko troje nepismene djece pastira utjecala je na povijest čovječanstva, a misija Fatime još uvijek traje. Gledajte jedno od najboljih i detaljnih prikaza ovih događaja u miniserijalu Fatimska poruka od subote 12. svibnja do subote 19. svibnja u 18.30 na Laudato televiziji.